pa prsta sam zbog toga i siguran sam da je to jedan veliki korak naprijed moje karijeri i vjerujem da ću dosta napraviti. Pa ja se nadam da ću svojim igrama zaslužiti na poziv u arbitraciju. Bila mi je čast igrati ovdje na Grbavici za klub kojeg volim, za klub kojem sam počeo da treniram i nadam se da ću ovdje završiti. Sigurno da je to ovaj derbi zadnji na Grbavici, gdje sam postigao pogodak protiv Sarajeva, taj zadnji derbi. Prije svega zahvaljujem se na podršci, kako meni, tako i mojim saigračima i uvijek sam spratio. Uvijek su bili uz nas tu i kada je loše bilo i naravno kada je dobro bilo. Naš 12 igrači, za mene su najbolji navijači na Balkanu. I ja vjerujem i znam da podrška njihova nikad neće dobiti. Trebaju što više da rade jer talenat je samo pola uspjeha. A dosta njih želi što prije odavde da ode, ali preporučujem im da ostanu tu, da budu u svom matičnom klubu, da se formiraju kao igrač, pa tek onda da razmišljaju o igrama na nekom većem nivou. A mi smo ostvarili historijski uspjeh i imamo dosta jak tim i vjerujem da možemo daleko dogurati. Pa hvala još jednom navijačima na svemu. Naravno, svom želji želim sve najbolje u Evropi, da doguraju što dalje i naravno da nam donesu što više trofeja na Grbavici.